ja bih prvo odvojio dvije stvari. Rad i težak rad. Ja sam veliki protivnik teškog rada. Niko ne bi trebao da radi teško. Pravedno društvo ljudima treba olakšati rad, pa će im automatski olakšati život. Kogod kaže da nas težak rad obogaćuje i oplemenjuje, laže. Težak rad samo iscrpljuje. Možda nam puni bisage, zbog toga i radimo, ali nam prazni vijuge i cijelo tijelo. Ispija i krv i vedrinu i živost i sve ono dobro čega ima u nama. Težak rad je zapravo kazna, a ne nagrada. Rad bi trebao da je lagan, lijep, pun zadovoljstva i bez briga. A to čovjek može lakše obezbijediti sam nego s drugima. Zato su nekako najbezbrižni umjetnici, oni ne zavise od šefova i preduzeća. Posle teškog rada možeš se samo napiti, a alkohol je za većinu ljudi isto što i težak rad, te goba koja ih uništava. Drugo smo mi meraklije. Uništava i nas, ali to smo izabrali. Samo jedan lijek postoji i pali protiv teškog rada. Lijek je bijeg. Ja cijeli život bježim u putovanja, u putopise, u slikarstvo i čitanje, a bježim i u alkohol, ne krijem to. Ja sam ti čuveni bježač, bježim i slavim bijeg i bježanje. Zato smo izmislili umjetnost, da se imamo gdje skloniti od teškog života i još težeg rada. A kad prođe to dirinčenje bez smisla i cilja, sačeka nas lijep život. Zašto da ovaj hudi čovjek malo i ne uživa? Ne malo i škrto, nego obilno i trajno.